Poštovani gledatelji, dobar večer vam. Dobrodošli u Prestissimo. Nova nam je 2021. godina stigla. Nekako bi bilo dobro započeti je u pravom, veselom i dobrom raspoloženju. Tako smo i mi večerašnji Prestissimo posvetili baš veselim temama. Družit ćemo se kroz glazbu. Budite s nama. I na samom početku Prestissima veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti hrvatskog glazbenika, jednog od najviših hrvatskih zvijezda. S nama će večeras biti na početku emisije Petar Grašo. Petre, dobar večer, dobro nam došli. Pozdrav svima i pozdrav svim naravno gledateljima Libertas televizije i emisije Prestissima. Drago mi je da ste me zvali, hvala vam. Pa evo na samom početku da čujemo kako je u Splitu, puše li isto kao i kod nas? Pa u momentu je poprilično velika bura, ogromni su valovi, sivkasto je, ali obzirom na sve nevolje koje su nas našle, bura nam je najmanji problem, mislim generalno, dobro je, nekako je ipak blagdansko, kako tako ozračje, pa ljudi toliko ne mare što je bura, kući su, nešto se kuha, nešto se priprema, nešto se uživa, tako da se nastoji se izvući maksimalno iz datih okolnosti. Pa što se te radosti tiče, u protekloj godini nas je u onako širem luku i zaobišla. Nije naime bilo puno koncerata, pa kako je vama kao izvođaču bilo uopće tu proteklu godinu proboraviti bez glazbenih koncerata? Znate šta, ja sam strahovito naporan tempo imao negdje do, mislim da je moj posljednji koncert bio 5. ili 6. trećeg. Dakle, prva tri, a do tad smo već treći mjesec odradili dobrih 20 komada i ta naredna 3-4 mjeseca, ja moram biti iskren obzirom na tempo koji je bio meni zadnjih nekoliko godina, tam je korona nekako, što se tiče odmora, nisam je osjetio, falilo mi je da malo stanem, nisam stigao zapravo se ni odmoriti u tom nekom siječnoj veljači, jer odmah je krenulo žestoko. Tako da, iako je naravno bio i strah, imali smo svi neku nepoznatu situaciju, nije se znalo šta se događa, gledao se te scene iz Kine gdje ljude zakucavaju im vrata, ne mogu izaći van i mrtvi su po cesti, tako. Iako je bila jedna psihoza velika, ja sam je iskoristio da se prije svega dobro odmorim. I imao sam sreću da u ovom nekakvom poluvremenu, ajmo to tako kazati, između korona se otvorilo to neko ljeto koje je bilo dosta dobro. Ja sam opet putovao, imao sam jedno 12 lijepih koncerata od Makedonije, od Hrvatske, Bosne, Srbije, tako da sam svirao i opet moram reći da me zaobišla ta neka potpuna tišina. Tako da nekako prvo sam se 2-3 mjeseca odmorio pa sam malo ljeto odradio. E sad moram kazati, od tog nekog 10. 11. 12. mjeseca kad je nastupila ta neka zapravo nemogućnost uopće da se bilo gdje manevrira sa većim koncertima, neki veći koncerti su većinom taj neki moj teren gdje mi radimo, onda sam se primirio i čekam i bilo bi licimjerno sa moje strane da kažem da ne mogu živjeti. Puno se više brinem za neke glazbenike koji doista su na tjednoj bazi zarađivali svoj kruh, dakle svirali nekakve svadbe, svirali u nekim kafe barovima, u nekim hotelima. Za njih se puno više bojim. Mislim da nas 10 izvođača, možda ne znam koliko da ne nabrajam uopće iz regije, ne možemo sad kukat u smislu da nam je toliko egzistencija ugrožena. Ugrožena je drugim muzičarima, ali ono što je bitno, ugrožen je način života i nama, a i našoj publici. Mi ćemo, naravno, svi ćemo izdržati. Ali znate kako kaže, Goran Bregović jednom divno rekao. Rekao je, glazba je, mi možemo živjeti u životu i bez soli i bez papra. Preživjet ćemo, ali će nam sva hrana biti bljutava. Jednako tako, onako figurativno je i život bez glazbe, život bez sporta. Možemo, svi ćemo preživjeti, ali nema tog nema te socijalizacije, nema te ljepote. Tako da, ovoga momenta ja sam sebe stavio u nekako stanje reseta, radim novi album, nakon 17 godina, će biti novi nosač zvuka od Petra Graše, što je opet, eto, korona će bar nešto dobro doljeti, i radim nove pjesme i čekam. Evidentno je da neće biti koncerata još sigurno nekakvih 2,5, 3, 3,5, ne znamo to, ali realno do proljeća ništa. Iskoristit ću to kreativno i nastojat ću zapravo onda kad dođe vrijeme. Već imamo neke bezecirane termine za neke veće koncerte, ali nećemo o tome govoriti jer ništa ne znamo. Ali eto, vjerujem i nadam se da će biti prilike da iskoristimo
ovo kreativno, a puno, puno koncerata iz prošle godine zapravo su prebačeni na sljedeću. Konkretno vam mogu reći da se radi od nekih većih stvari, da ne nabram neke, ajmo to reći, manje koncerte. Radi se o Areni Zagreb, Areni Split, Areni Pula, velikom koncertu u Zadru. Sve to trebalo biti ove godine, ali mislim da će zapravo još slađe biti do godine. Nakon ovoliko tišine krenemo svirati. Moram reći, kad čujem da nabrajate sve silne arene diljem Lijepe naše, stvarno je žao i šteta što u Dubrovniku nema isto arena. Ali dobro, to je već neka druga priča za možda neku drugu. Niko sretniji od mene, pardon da vas prekinem, niko sretniji od mene, ali moram kazati, Dubrovnik je toliko lijep i ja sam svirao prošle godine, imali smo dva dana gore na Revelinu, to je toliko divan prostor za nekih, ne znam, par stotina ljudi, tako da nije toliko, možda je dobro zbog samog imidža grada da se ima, jer da sad ne ulazim u te organizacijske i ove strukturne varijante, ali generalno Dubrovnik, gdje god zasviraš, to je ljepše od bilo koje arene. Apsolutno se svi s tim možemo i moramo složiti. Imamo jednu ovako zanimljivu informaciju vezanu za vas. Vas glazba definitivno prati od malih nogu, a već sa 16 godina napisali ste pjesmu Boginja, koju je naš slavni Oliver Dragojević izveo na jednom od natjecanja za pjesmu Eurovizije Hrvatsku Doru i osvojio je čak drugo mjesto. Pa evo, svaka čast, sa svega 16 godina odličan rezultat se već polučili. A kad se vratite u glazbene vode, što se škole tiče, kako vam je išao glazben? Jeste li bili tu stvar, onako prednjačili nad ostalima u razredu? Pa ja sam bio, to su bile rijetke petice iz nekih predmeta, to su bili glazbeni, bio sam odličan, zaista odličan iz glazbenoga, tu sam i pokazao neke talente ozbiljnije, tjelesni odgoj i moram reći, bio sam dobar iz književnosti. I to su nekako bile sve moje, i moji afiniteti su se, osim naravno gastronomije koja je kasnije uletjela u neki moj fokus interesa, glazba je bila uvijek prva. Ja sam krenuo u glazbeni vrtić kad sam imao samo 4 godine. Znači, prije škole sam već imao 2 godine glazbenog vrtića, nakon toga osnovna glazbena škola, nakon toga dio srednje glazbene škole. Tako da, cijeli život glazba je zapravo bila dio mene. I zahvalan sam zapravo roditeljima što su me u momentima kad sam imao kao svako dijete krizu, da li sad nastaviti sa klavirom, sa solfeđom, koji su rekli izdrži još godinu dvije pa onda odluči, jer tad sam dobio to fundamentalno znanje koje mi je beskrajno pomoglo kasnije da budem to što sam danas. 2021. je zakucala na vrata. Što očekujete od ove godine u koju smo već kročili? Gledajte, svaki dan smo bombardirani sa gomilom vijesti, gomilom situaciju koja nam se prvo predlaže da se trebamo nadati, pa da se onda nema toliko nade za početak. Ja mislim da se svako treba okrenuti sebi i ljudima koji su mu najbliži. Mislim da smo realno pregrmili najteži dio. I mislim da trebamo biti strpljivi još mjesec i po dva dana i da će se, ne može ništa trajati vječno. Ništa lijepo, nažalost, nije vječno, ali na sreću kontra je ta da i ništa loše nije vječno. Ovo je teška godina, godina iz koje smo vjerovatno dosta toga i naučili, jer se uvijek uči puno više i puno brže iz nekih kriznih trenutaka. Ja bih volio da se to ne ponovi, mislim da smo dovoljno naučili i svim gledateljima vašim doista od srca želim prije svega mira, blagostanja i da imaju dovoljno svega što im treba dok ne dođe ovo neko normalno vrijeme, jer ovo novo normalno ne smije ostati nikad normalno. Da, pa to je, možemo reći da sve dok ne dođe ono staro normalno vrijeme. Tako je, da možeš zagrliti čovjeka kad ga vidiš, da možeš zagrliti prijatelja, dati mu ruku bez da te ljudi gledaju poprijeko, da ne moraš gledati se stavio masku kad ideš kupiti nešto u radnju. To je ok, treba poštovati maksimalno, to je sada tako, ali svi se nadamo, ja se nadam i želim sebi i svima da više to ne budemo morali raditi što je prije moguće. I prije nego se oprostimo od vas uz pjesmu Fritula ili kako bi mi u Dubrovniku rekli Prikla, za koga bi Petar Grašo, kako riječi pjesme i kažu, sve bi da za nju, za koga? Ma ja bih uvijek da sve, samo da je za mojim stolom par ljudi koje volim, a za tim stolom može biti i fritula ili kruh i voda ili bilo koja hrana, samo neki je dobro društvo, neki osmijeh i ajde nek bude čaša dvije dobroga vina. I onda je za mene svijet čarovije. Petre, hvala na gostovanju i svako dobro vama i svima vašima u novoj godini. Svako dobro, prijatno.
jasna svirka rani led, idem doma dan je svet. Aerodrom ga i svi jingle bells i ukrasi. Ma di baš sad, di baš sad, da na banjak budem tu. Moji svi, moji svi oko stola čekaju, sve bi da bazaju jednu malu fritulu. I da te, i da me držiš čvrsto za ruku, jer ja sanjam taj banjak uz tebe. Sve bi da bazaju jednu malu fritulu. I da te, i da me držiš čvrsto za ruku, jer ja sanjam da u ponoć šapnem ti sretan Božić ljubavi. A na broju 3, 2, 5 piše otkazani let. Ja trčim, tražim rentakar da se spasi cijela stvar. Di baš sad, di baš sad, da na banjak budem tu. Moji svi, moji svi oko stola čekaju. Sve bi da bazaju jednu malu fritulu. I da te, i da me držiš čvrsto za ruku, jer ja sanjam taj badnjak uz tebe. Sve bi da, da za nju jednu malu fritulu. I da te, i da me držiš čvrsto za ruku, jer ja sanjam da u ponoć šapnem ti sretan Božić ljubavi. I da me držiš čvrsto za ruku, jer ja sanjam da u ponoć šapnem ti sretan Božić ljubavi. Sretan Božić ljubavi. Nakon prikala, fritula i svega što jedna glazbena pjesma može donijeti, vrijeme je da pozdravimo i novog gosta u našem studiju. Pa dobro nam došao u program LTV-a Jacques Houdek. Dobar večer. Dobar večer, pozdrav gradu i evo, šta reći, da, novo normalno, da, do daljnjega očito će biti tako, ne smijemo se puno žaliti. Jacques, moram čestitati na nedavno proslavljenih 20 godina karijere. 20 godina karijere, a ti u najboljim godinama, pa onda impresivna brojka je za tobom. Kaže ona, kako kaže ona Vucina, ja na pragu 40. Ja sam stvarno na pragu 40. Imam još neki 4 mjeseca, 4 i po, ajde. Svašta sam imao u planu ove godine, ove lude 2020. Evo, gledam na sat, Bože, je li moguće 2020? Dobro. U svakom slučaju, 2020. je svima nama luda. Meni je trebala biti kao 20. obljetnica, pa onda 20 gradova koncerti, pa album, pa svašta nešto, ali evo. A dobro. Opet kažem, zdravi smo, živi smo, to je najbitnije, a ovo ostalo možemo nadoknaditi već. Mora se reći kako si ti dobro iskoristio ovo vrijeme korona krize u smislu da nije bilo koncerata niti većih glazbenih izleta u javnost, jer izdao si i svoj novi album koji je prije nekoliko dana, krajem 12. mjeseca, izašao. A znaš šta, da ti budem savršeno iskren, ja taj album snimam već 3 godine pomalo i nikako, kako to uvijek ti kreativni procesi ono traju i
Ma mislim, nisu ni neka vremena kad je nužno imati album, nego nekako single po single ideš pomalo i ja sam bio stvarno vrijedan, zalaufao sam se onako fino, tako da smo mi sa ovog albuma u stvari već evo sada sa 12. singlom vani, Srce pamti za uvijek, i moramo snimiti spot, dužni smo nikako da to napravimo. Čim prilike dozvole, onda ćemo napraviti spot za tu pjesmu. Svih ovih prije 11 ima svoje spotove, tako da ljudi pjesme znaju, mislim to su pjesme. Na primjer, Moj najveći strah, Teret, Razgovor, Sam, imam Saninom Kraljić, Čista umjetnost, ne znam sad da nešto ne izostavim, ali uglavnom, kad nekoga voliš, evo, Pravi sretnik, ima puno pjesama koje su se lijepo izvrtile, tako da je sada na ovom albumu još 8 potpuno novih pjesama i tih 8 smo mi u stvari nakon prvog lockdowna pozavršavali kroz ljeto i nekako kroz jesen i onda... Nekako nisam želio kao vječiti optimist da ova godina baš ode skroz, kaj bi mi ovdje rekli u Zagrebu vrit, pa sam malo sjeo za vrat svojima, a ja kad sjednem za vrat, kate moja, to je pritisak jedan određeni. Tako da završili smo album, zove se Glavom i bradom i on je vani od 19.12. evo sada od neki dan I sretan sam da smo barem to napravili da, evo, kažem, ajde, nema koncerata, nema turneje za 20 godina, ali evo, makar taj album, pa simbolično, ja ti ovako volim reći, on 20 pjesama je na albumu simbolično za 20 godina karijere, ali je izašao 2020. onako njoj u inat, ne simbolično njoj, nego njoj u inat. Interesantno, album nosi naziv Glavom i bradom. Znaš, imam tu glavu, šta ću, evo takva luda, imam tu bradu, cijeli život od kako je krenule su rasti te facijalne dlake. Ja ne znam za drugo i uopće ne mogu se zamisliti da živim bez brade, ali naravno da je to sad neko, ipak, jel da, ima neko dublje značenje. To bi značilo da stojim iza svake tih pjesama, glavom i bradom, da budem malo jedna čas i ozbiljan i da... Stvarno, bez obzira što je to pop glazba, nekako i ona je zabavna i sve to stoji, ali nekako ja mislim da je baš u toj glazbi najlakše izgubiti integritet, a to je nešto što ja ne želim i želim da ona bude dopadljiva, radiofonična, da se oslanja na neke zapadne trendove, opet u inat ovim nekim bliskoistočnim trendovima. Tako da, mislim da je u toj glazbi najveća mogućnost kreacije i pop glazba stvarno, tu možeš koketirati sa svim mogućim žanrovima i opet ostati nekako svoj. Tako da ja to koristim već dugi niz godina, 20 godina, da nekako radim nešto što se meni sviđa. Imam sreće da se to prilično sviđa jednom određenom lijepom broju krugu ljudi koji mene prate. Jel? Tako da, eto, zato je taj glavom i bradom, jer sam to ja. Nova godina kao nova prilika, jer čudo je moguće. To su riječi nove pjesme koja je nedavno izašla, a riječi tih si baš ti autor. Dakle, uopće ne znam kako je moguće da netko ne gleda vijesti ili da, mislim, ja se divim tim ljudima da isključuju vijesti u želji da izbjegnu negativne nekakve, jel da, vijesti, novosti, to je za mene nemoguće, ipak mislim uzmeš telefon, već si informiran, tako da ja jesam racionalan, ali taj neki moj sanjarski umjetnički dio, ta moja duša stvarno vjeruje da je moguće bolje i iz toga je i nastao ovaj tekst kao jedna svojevrsna čestitka svim ljudima dobre volje u ime, evo, moje osobno i mog malog tima nekako da zaželimo svima bolju novu godinu, a da se dotaknemo i ovog Božića koji je svakako atipičan, koji je drugačiji od svih ovih naših lijepih Božića do sada. Nekako mi se čini licemjerno daš ove godine pjevati i nestvarno, i nerealno, i neiskreno pjevati o zvončićima i pahuljicama koje padaju, kad mislim, stvarnost je takva da ljudi na respiratoru se bore za svoje živote i da gubimo jako puno ljudi dnevno i da postoje ljudi, opet čitava jedna vojska ljudi koja se bori za te iste živote. Tako da ova pjesma je vrlo realna i to je još jedna stvar koju nekako mislim da pop glazba mora biti odraz onoga vremena kojeg umjetnik živi i da mora biti i zanesena, ali i realna. Evo, to je ova pjesma. Mislim da ona je, bez obzira što je tako surova i realna, ona itekako ima puno
puno nade budi i u stvari ima tu pozitivnu notu na kraju dana. Kad smo već kod stihova, sljedeći niz moramo reći, u nadi je spas, tako malo treba, je li nam ljubav utjeha? Pa evo da čujemo što kažeš, je li nam stvarno ljubav može biti utjeha? Trebala bi biti, ovaj Božić želim da ljubav bude utjeha i da podsjeti na sve na ono najvažnije. Mi znamo šta je nama najvažnije. To su nam naši ljudi, to nam je naše zdravlje, to su nam naši roditelji, naša djeca, naši unuci, kako god, naši prijatelji, jel? I onda kaže, a nova godina kao nova prilika da nam krene najbolje, ne nabolje, nego najbolje, jer čudo je moguće. Evo, tako sam se nekako poigrao sa riječima da kažem doista ono što želim da se dogodi. Želim da se dogodi čudo. To bi stvarno bilo veliko čudo. I racionalno razmišljati da neće se tako brzo dogoditi. Ali evo, to je taj sanjar u meni koji to svima nama želi. Kako kažu poslovice, na kraju tunela uvijek se vidi svjetlo ili iza kiše dolazi sunce, pa vjerujemo i da će nakon ove loše 2020. uistinu ova 2021. biti puno bolja. Pa gledajući pozitivno na dane i mjesece koji su pred nama, koja bi tvoja poruka bila za sve naše gledatelje na početku ove godine i za kraj našeg razgovora? Pa evo, danas je stvarno teško smoći snage, ali može se i naći neku pozitivnu misao na kraju dana koji je počeo ujutro u 6:30 za mene sa opet jednim potresom. Tako da imali smo ujutro jedan deja vu, nelijepi deja vu, gdje se malo kraće i zericu manje tresla kuća, gdje smo svi bili na nogama. I opet sam pomislio, ok, 2020. jesi li sada gotova? Hoćeš li nam sada reći, evo, sad sam vas drmala, sam vas na početku, pa sam vas drmala cijelu godinu, pa vas još sad malo jednom treba prodrmati. Želim poručiti toj 2020. Shvatili smo, ok, shvatili smo, bit ćemo bolji jedni prema drugima, bit ćemo bolji prema sebi, bit ćemo bolji prema majci zemlji, sve ćemo napraviti, samo nam daj mira. I to je ono što želim. Želim ljudima u stvari mira u srcima i u duši. Želim im blagostanje da možemo svi zajedno kolektivno nekako pregrmiti možda još taj neki period koji god da je. Nadam se da će biti čim kraći. Jel? Ja sam se nekako povukao u svoj neki mikrosvijet, u svoju obitelj, okružio se djecom, ljubimcima, I na taj način to me drži na to jedino što mogu savjetovati svima, koliko god da su u mogućnosti, da zaborave na velika druženja, na tulumarenja, na neke luksuze. Sad tek vidimo zapravo kako nam je lijepo i koliko smo slobodni kad možemo putovati. Ja sam prvi koji je prošao cijeli svijet i još uvijek mi nije dosta, ali sam strpljen, spašen i to je ono što u stvari apeliram, da ljudi nekako idemo se stvarno maksimalno umirit, primirit, racionalizirat, umanjit neke apetite i želju za nekakvim stvarima kao što su ta putovanja ili šopinzi ili izlasci ili ne znam, lumpanja. Nije vrijeme za to. Idemo opet pronaći neko zadovoljstvo u malim stvarima, jer sreća stvarno je na kraju dana u malim stvarima. Tako da evo, to im želim, da nađu zadovoljstvo u sitnicama, u svakom danu, da pregrmimo i da kroz neki period, nadam se čim kraći, počnemo opet disat punim plućima i da nastavimo tamo gdje smo stali sa ovim letom. Žak, hvala ti puno na izdvojenom vremenu što si gostovao u našem Prestisimu i svako dobro u novoj godini tebi i cijeloj obitelji želimo. I oproštamo se uz tvoju pjesmu simboličnog naziva Čudo je moguće. Veselilo bi me, veliki pozdrav svima, puno vas voli, ljubi, grli Žak. Ovaj Božić u mraku tinja,
jedva tek se vidi sjaj. Cijelim svijetom vlada zima, no i njoj će doći kraj. Ovaj Božić mira nema, nemir je u očima. Nitko ne zna što se sprema, što nam nosi nova godina. U nadi je spas, nama tako malo treba da nestane strah i da probudi se vjera. Ovaj Božić želim da ljubav bude utjeha i da podsjeti nas sve na ono najvažnije. Nova godina kao nova prilika da nam krene najbolje, jer čudo je moguće. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jednog Prestisima. Želim vam svima sretnu i veselu 2021. godinu i budite i dalje uz nas. Hvala na pozornosti i laka vam noć.